U Lepoglavi se priprema još jedan prekogranični projekt u kojem će jedan od partnera biti grad Lepoglava. Riječ je o projektu uspostave zajedničkog prekograničnog sustava upozoravanja i uzbunjivanja. Posljednje su prirodne nepogode, posebno poplave i klizišta, ukazale na potrebu pravovremenog upozoravanja i uzbunjivanja službi odgovornih za postupanje u izvanrednim situacijama te samih građana, i to s obje strane Hrvatsko-Slovenske granice. Stoga je u planu izrada zajedničkog sustava upozoravanja i uzbunjivanja, čija bi se izrada financirala sredstvima Europske unije, a kojim želimo povećati sigurnost naših građana, ističe načelnik stožera zaštite i spašavanja i zamjenik gradonačelnika Hrvoje Kovač. S namjerom utvrđivanja interesa projektnih partnera za izradu takvog sustava zaštite na pograničnom području Varaždinske županije, u Lepoglavi je održan sastanak na kojem su i dogovorene daljnje aktivnosti u pripremi projekta. Grad Lepoglava intenzivira aktivnosti vezane uz apliciranje projekata na fondove Europske unije kojima će, u vremenu kada je zbog ubitka statusa brdsko-planinskog područja došlo do smanjenja gradskog proračuna, svoj razvoj poticati i sredstvima Europske unije.